Sinu i Svetoga Duha. Naš starac Sava, obnovitelj i drugi ktitor Uspenske svetinje, Podmajinskog manastira, koji je kao potvrdu ljubavi Božje i velikog poštovanja koje mu je ukazano radi velikog truda i velike blagodarnosti prema Majici Crkvi, prema Sinu Božjem i Ocu njegovom, sahranjen u hram i evo, tu ste, stojite na njegovom grobu. Dok je obnavljao ovaj manastir, Duhom Svetim uveden u crkvu, ima on i ranije neko poštovanje koje i mnogi drugi imaju, pa i danas, međutim, vrlo površno i svakako Boga nedostojno i svetinje svetog pravoslavlja. Onda ga je život priveo na neka dublja ispitivanja, otkrio mu veliku slabost njegove vjere, njegovog života, i kad je sve to priznao, otkriva mu se sila Božija i život Božji kroz crkvu Božiju, kroz svete tajne i kroz svetu božanstvenu liturgiju. Bogojavljenje. Bog se otkrio i javio starcu Savi. Ozario ga svojom svjetlošću i privukao sebe. I od tog dana, evo do današnjeg, evo i tijelom je prikovan za svetinju, nije mogao ni da se sahrani izvan nje, toliko se sjedinio sa crkvom. I evo, time što je sahranjen, a nije to običaj, vladika naš je dao blagoslov da se sahrani u grobnicama koje su predviđene za episkop. Međutim, ljubav je iznad zakona. A vladika rasudio i kaže, neka si Savo, tu ti je i mjesto. Ljubav ti daje pravo i blagoslov. I one dane kad je obnavljao i manastir Stubal i manastir Duljevo i ovaj manastir, nije bilo sveštenika. On sam nije bio svešteno služitelj. A svim svojim bićem vapio je za božanstvenim liturgijama. Mnogo je volio liturgiju i znao je da bez liturgije nema života, nema obnove, ne može se naprijed bez liturgije, da nema Božije sile, da Boga nema izvan liturgije, da hrama, crkve nema bez liturgije. Govorili su nam očevici jednom ovdje u jednom od naših manastira na primorju, onih godina kad je tek došao kao orao iz onog Savinog gnijezda, gnijezda Svetoga Save, čije ime nosi i ne samo nosio, nego čije i život i vjeru podražavao, pa kad je vidio narod sabran oko crkve na sahrani nekog mještanina, sabrani oko groblja,
oko groba, oko smrti, oko truležnosti, oko mrtvog čovjeka, kao nekakvi rešinari koji se sabiraju oko mrtvaca, oko leševa. A u hram neće da uđe. A on gleda tu strašnu scenu, gleda narod podivljao. Pa izađe onako hrabro, smjelo, jer je živio pred licem Božim, nije gledao na lice čovječije, to znaju oni koji su živjeli sa njim. Je li bio predsjednik države, predsjednik vlade ili neko drugi, on nije gledao na lice čovječije, nego je govorio kao pred licem živoga i prisutnoga Boga, u ime Božije, u ime crkve Božije. I osjećali su to svi koji su ga srijetali, tu silu, silu vjere, silu nade, silu ljubavi i vaistinu pokoravali mu se. Pa izašao na dveri hrama, pa gromko, kao prorok, rekao: a što bježite, narode, od crkve? A što bježite od majke? A što bježite od spasitelja, od vaskrsitelja, od životodavca? Što bježite mrtvima? Što se hranite leševima? Što ste napuštili svete oltare, časne žrtvenike, svete putire, sveto i životvorno tijelo životodavca i njegovu životvornu osvećujuću krv, i sabirate se oko gnoja, oko mrtvoga mesa, oko kužnog zadaha, oko grobova, time se hraneći, i to tu odmah u blizini crkve. Na groblje idete, a u crkvu nećete. Kao crvi koji se leševima hrane. Vratite se crkvi, vratite se Ocu Nebeskom, hranite se hranom nebeskom, da biste život imali i da biste kao takvi grobove osvećivali. Kao drevni preci, koje smo istina polagali u grobove, ali vadili iz grobova. Te evo danas imamo prekrasne kivote, miomirisne mošti, koje svjedoče da je živ Bog i da se daje svima onima koji ga u crkvi traže, koji se njime sa ovih trpeza u tajni liturgije hrana. Koliko je svetitelja to potvrdilo i danas potvrđuje. A kažu oni koji su ga gledali, to su tada bile smjele riječi, bilo nekoliko decenija unazad. Još je to bila tvrda riječ, pogotovo na ovim prostorima. Ali nije mario Sava za to. On je bio spreman, takva mu je vjera bila, da umre ne jednom, nego nekoliko puta na dan za istinu i za ljubav Božju. Jednom bio neki od velikih praznika, a nije imao jeromonaha, nekoliko iskušenika sa njim, on nije bio svešnik, ali nije mogao bez liturgije. Znao je to, duboko je osjećao da bez liturgije nema života, nema obnove. Pa onda prva liturgija se služila na Miholjskoj prevleci, u Lavri svetih arhangela.
a on odavde sa svojim iskušenicima, kasnije monasima, današnjim arhimandritom Benediktom, Agatonom, Zaharijem, krenu onako kopilići za kokoškom, idu na vatru, idu da se ogriju. Nisu ni auto imali, ništa, samo vjeru i potrebu. Spustili se dolje na ulicu, priča nam otac Benedikt, nema auta, vrijeme izmiče, na liturgiju treba stići. I Sava izlazi i zaustavlja. Ne zaustavljaju njega, nego on zaustavlja kola policiji. Zaustavlja policajca, kratko, ali onako moćno, sugestivno, kako je znao, kažem, požuri, vozi, kasnimo na liturgiju. Bratija ulazi na zadnje sjedište, Sava pored policajca, koji je vezan blagodaću, ali da bi je projavio, govori, ma dao bi ja tebi starče, nego ne mogu zbog te sjede brade. I već u treću šalta i voze se ka Prevlaci. Ne može takvoj vjeri, braćo i sestre, ništa da se usprotivi. Takvoj vjeri, svi služe, svi su na raspolaganju. I angeli, legioni angela, više od 12 legiona angela. Takvoj vjeri, ako hoćete, i demoni se pokoravaju. Neki sveti oci su i na demonima jahali, znate, završavali poslove. I naš starac Sava takvom vjerom, ali pazite, liturgijskom vjerom, crkvenom vjerom, obnavljao je svetinje. Znaju stari sveštenici sa kakvom ljubavlju ih je dočekivao, pa nam priča naš stari prota Ljuba, jedan od rijetkih sveštenika tog vremena koji je mogao da dođe, da služi, sa kakvom pažnjom ga je dočekivao. Pa kaže, od ono malo sirotinje što su imali, pa mu sve da, to novca što je bilo on da svešteniku, ne da ga isplati, nego da ga nagradi, potpuno ubijeđen da će se Gospod postarati. Jer oni koji najprije ištu carstvo nebesko, i pravdu njegovu ovdje na zemlji, a kroz crkvu i liturgiju, njima će se sve dodati, tako je Gospod obećao. I tom obećanju vjeranost i zaista sve se brzo dešavalo. Brza obnova. Evo, zahvaljujući toj vjeri i takvom odnosu, ne prema crkvi onako kako mi to znamo, površno, i promašan, nego vrlo precizno, u sam centar, u samo srce, a srce crkve jeste liturgije, srce liturgije jeste srce Gospodnje, braće i sestre, i ljubav koja isijava iz srca, koja se izliva, ne bilo kako, nego kroz krv, kroz žrtvu, kroz raspeto i pogrebeno i vaskrslo tijelo Gospodnje. Pa onda drugačije se ne može živjeti u crkvi do duhom ljubavi. Ko nema ljubavi, braće i sestre, prema jedinom istinitom Bogu, on ne može da živi u crkvi. On u crkvi može samo da pogludi. Može teško da se razbogi, kako nas upozorava sveti apostol Pavle u ovoj poslanici. Dobro ispitujte se. Ako si već tu, ispitaj šta hoćeš, kako dolaziš, kakav odnos imaš,
Ljubiš li ga? Voliš li ga? Jesi li spreman na žrtvu za njega? Jesi li spreman da umreš za njega ako to bude tražio tebe? Da istrpiš uvrede, poniženja, gonjenja, bolesti, siromaštvo, klevete? Jesi li spreman da se odrekneš svega što imaš? Ispitujte sebe, kaže sveti apostol Pavle. Velika zapovijest, braću i sestri. Pazite, mi se sad nekako zbunjujemo, pa šta je blagoslov, je li blagosloveno, kako je blagosloveno, posebno kad je u pitanju sveto pričašće. Pa smo organizovali one psihološke radionice, znate. To više nije zdrava duhovnost pravoslavlja, nego psihološke radionice, znate. Igraonice, znate. I to u crkvi, pazite, u crkvi Duha Svetoga, mi hoćemo duhom ovoga svijeta da se nadahnjuje, pravilima ovoga svijeta da se vodi, blagoslovima ovoga svijeta da se pokrivamo kad pristupamo carstvu i caru koji nije od ovoga svijeta. Onda dođe do zakrčenja, onda, kako govori sveti apostol Pavle, zato se razbolijevate, zato mnogi umiru. Zato mnogi psihički popuste. Zato se mnogima, braći i sestre, životi ruše, sve im se ruši. Zato što nisu ispitivali sebe. Pritom, pazite, ispovijest u redu, tu je sveštenstvo, tu su oci da pomogu, ali sveštenik vam ne može pomoći ako vi sebe ne budete ispitali. Ne može. Ispitaj ti sebe u svjetlosti evanđelja. Imaš savjest, imaš riječ gospodnju, imaš predanje crkve, imaš primjere svetih mučenika, svetih apostola. Pogledaj njih, pogledaj Pavla, pogledaj mu život. Pogledaj život crkve u prva tri vijeka. Pogledaj život i svog naroda u onom petvjekovnom periodu ropstva. Riječju, pogledaj život istinskih hrišćana, redom mučenika, ispovjednika, podvižnika. I onda ispitaj sebe. Gdje su oni, a gdje si ti? Evo ti ga starac Sava, da ne idemo dalje. Ispitaj sebe u svjetlosti njegovoga žitija. Ili naš narod u svjetlosti žitija čijeg? Svetog Save. Evo ti svjetlo svetoga Save, nema što da traži. Kako je Sava živio, kako ti živiš, kako mi živimo. Eno u Vatopedu, njegovom manastiru, kome porastu imali smo blagoslov da prisustvujemo, a da vidite, radnim danom, pa se služi služba, pa ide jutrenje, pa ide prvi čas u sabornom hramu i onda dežurni monah obavijesti narod prisutni, pa kaže, liturgije će se danas služiti. I onda nabraja pet paraklisa. Jedan od njih je paraklis Kozme i Damjana, koji je podigao sveti Sava zajedno sa svetim ocem Simeonom. I onda se narod rasporedi i idemo u pet različitih hramova, tamo su već jeromonasi završili proskomiriju i počinje liturgija u isto vrijeme u pet hramova. Kakva objava carstva nebesko? To je primjer Svete Gore Atonske. Sveti Sava se tamo naučio životu. Životu u crkvi. Kako životom da odgovori na život Boži? Jer liturgija, braći i sestri, davanje života, transfuzija krvi sa nebesa, pazite, iz vene Božije. Ta vene, pazite, nije ona trugažna,
U toj krvi nema nikakvih bolesti, znate. I to je krv neiscrpna, pazite. To je krv bespočetnog života. I ona gore s desne strane Otca cirkuliše u našem tijelu i kroz mistične kanale, e sad, tu je potrebno imati mističnu svijest, a ne zakržljavu vjeru, nego mističnu, braću i sestre, provodljivo, to je pravoslavlje, znate. Pravoslavna mistika, znate. To je uslov da možeš crkvu da razumiješ, da živiš u tajni, da živiš tajno, da ti to ne bude uopšte nepoznato, da to prihvatiš kao nešto sasvim prirodno. Istina, prirodno u crkvi, ali u crkvi je, braćo i sestre, nadprirodno postalo prirodno, zahvaljujući sjedinjenju božanske prirode sa našom čovječanskom. E, onda je prirodno, ali samo u crkvi, izvan ne pada ni na pamet. Pogledajte šta sve svijet ne radi, kako kaže i Prokimen. Što se uzbuniše, narodi i plemena smišljaju zaludne stvari. Ova uzbuna koja je u svijetu, braći i sestri, i smišljanje novih projekata, naviranje novih ideja, sve zaludno, pazite, sve zaludno, uzbuna i zaludan život, promašeno, nepotrebno. A što će nam sve to kad imamo život u izobilju? Kad je Gospod nebo savio i evo ti možeš da gaziš po njemu, možda se hraniš nebom. Kad je našu krv uzeo, pazite, uzeo prirodu, ne jedan bubreg, znate, ili neku ćeliju koja je oboljela, uzeo prirodu ljudsku, zakvasio je, sjedinio je, postao čovjek. Pa onda nam, šta je evanđelje? Hoćeš da ga upoznaš? Pazite, hoćeš li ti mene da upoznaš? Hoću, hajde, evo ti evanđelje. Evo da me čuješ, čuli ste kako đakon čita, znači sve onako kako je bilo govoreno, reče Gospod, reče Petar, reče prvosveštenik, reče Jude. Dakle, to nije prepričavanje, to je sve onako kako je bilo, kako je rečeno, sve do riječi. Pa evo vidiš moju silu, vidiš moj život, evo pogledaj ove bolesnike, vidiš. Ovo je koliko ih. E, gledaj sad ovo. Projeva sile i šta bi? Ima li neki da je bogestan? Pita on, onoga ko čita evanđelje. I svi se iseljivaju. Ima li ikoga da je ostao? Pita Gospod. Ima li još neko da je bogestan? Jer i slijepci dobro vide, vidimo li se, gluvi, čujemo li se, nije mi, jer dobar taj glas, a možda se pjeva, hromi, jer možda se skače, dovoljno, gubavi, jer i dovoljno bijela koža, bijela i čista. I svi braći i sese, zadovoljni, zadovoljni. Koliko će biti blagodarni, to ćemo vidjeti kasnije, ali iscijeljeni. Đavo imali, imali koji demon da je ostao? Nema, svi su izašli. Pita onog bjesomučnog iz Gadara. Legion izašao, da nije koji ostao? Nije ni jedan, braćo i sestre. Da nije Lazar ostao koji dio tijela u grobu? Nije. Da nije on ostao u grobu, nije, braći i sest, nego džaj, da se nije zaglavio u adu, nije, nego je na nadnebesnom prestolu, i to pazite, sa našom ljudskom prirodom, kao Bogo čovjek. Jedna ličnost,
I onda kroz crkvu opšti sa nam Duhom Svetim. Transfuzija krv. Primamo krv njegovu u tajni pričešća. Ali vidite, to je mnogo važno. Obratite pažnju, tu može magijska svijest da se uvuče, znate, da se pričešćujemo na slijepo, znate, da se pričešćujemo bez srca, da se pričešćujemo samo mozgu. Pazite, mozgu ili još gore, mada ovo je najgore, da se pričešćujemo samo tijelom. Jesi li što bolesan? Jesam, nešto me stomak boli, nešto me glava boli, nešto sam nervozan, nešto... Ajde, pričesti se, to je dobro, bit će ti lakše. Na takav način pristupati pričaš, to je, braćo i sestre, ludilo, znači. To je magijski odnos prema crkvi, prema Bogu. A crkva, to da znate, ako išta ne podnosi, ako se ičega tako gnuša, gnuša se magije. Srcem se pričešćujemo, braći i sestri. Pravoslavlje srce, kako je pozivao otac Serafim Rous, dobro razumijevši jezik svetih otaca, a ne pravoslavlje razum, znate, intelekt. Tu ono ne može da se smjesti. Kućeš, ne možeš da ideš dalje tajno. Taj jezik samo srce govori, razumije. Jezik ljubav. Zato je moguće u crkvi živjeti samo srcem. A da bismo mogli, treba da osjetimo ljubav. A da bismo je osjetili, treba da priđemo malo, braći se, malo bliže, malo pažljivije, malo duže, pravilnije, da budemo privedeni onima kojima je tajna ljubavi otkrivena i predana. Evo apostol Pavle kaže: braćo, ja primih od Gospoda što vam i predadoh, da Gospod Isus one noći kad bješe predan uze hleb i zahvalivši prelomi i reče: uzmite, jedite, ovo je tijelo moje koje se za vas lomi. Koji je ovo jezik, braći i sestri? Jezik ljubav, razumijete? Ovo tijelo, pazite, čije je tijelo? Božije tijelo, tijelo Isusa Hrista se lomi za nas, pazite, za mene, za tebe, za svakog čovjeka. Gospod prima žrtvu na sebe radi mene, radi tebe, radi nas. To je mnogo važno da prepoznam. Pa kad nam neko ukaže neku pažnju, bližnji, neki poklon, pazite, pa to djeluje, znate. Pa čujemo da nas neko voli ili tu ljubav projavi, pa to djeluje, znate. Kako kaže naš narod, dobra riječ i gvozdena vrata otvara. A kakva je ovo riječ? Pazite, čija je ovo riječ? Čija je ovo žrtva? Čija je ovo ljubav, braći i sestri? Na koga usmjeren? Pa na sve nas. Zato je mnogo važno da preko crkve, preko apostola priđemo Gospodu, jer On je njima ostavio tajnu ljubavi. To je svetinje, pazite. Nije to da se na pazare iznosi, pazare ovoga svijeta. Nije to da se miješa sa duševnošću ovoga svijeta. Ne, te ljubavi nema tamo. Na tim tržnicama nema. Nema je u filmovima, nema je u pozorištima. Nema je u umjetnosti paloga čovjeka, u nauci, filosofiji, nema. To je sterilan prostor u odnosu na ovu ljubav. Tu ljubav nema je, pazite, ni u porodici kao takvo. Ima samo u onoj koja je domaća crkva.
koja diše duhom liturgije, tamo onaj i tekako možda se osjeti. Možda se osjeti u zdravim monaškim zajednicama, u zdravom parohijskom životu. To je ljubav Božja. Izvan crkve nju nećete naći. Možete da je tražite, ali nema je. Nećete je naći. A u crkvi svetih apostola ona se čuva kao tajna. I vidite, ne baca se svima. Ako crkva osjeti da je pred njom pas, to je čovjek koji kao pas živi, ili svinja, čovjek svinja koji se svinjskom hranom hrani, neće mu otkriti tajnu. Znate da je tajna liturgije u katehezama svetih apostola, u katehezama svetoga Kirila i Jerusalimskog, ne otkriva se sem dostojnim. Neće crkva da ti otkrije tajnu ljubavi, tajnu liturgije, ako ne provjeri. I ovo što danas radimo, što to preko medija može da ode daleko, to je, braćo i sestre, dvosjekli mač. Jer vidite, nije ova priča za svakoga. Nije ova tajna, ona jeste ponuđena svima, ali ne mogu svi, neće svi da je prime. U pitanju je tajna, svetinja. Zato kažemo svete tajne, znate, nešto što je važno, nešto što je skupocjeno, dragocjeno. Vrlo važno, vrlo vrijedno. Tu tajnu crkva rizniči, crkva apostolska i otkriva onima koji su gladni te ljubavi i spremni da ljubavlju odgovore. A taj susret i uvođenje u tajnu jeste sveta i božanstvena liturgija. I Gospod, predavši apostolima, reče im da i oni predaju. I evo, pazite, do dana današnje, ovo je predanje apostolsko, a oni nam predaju ono što je njima Gospodao. Mi smo ovom liturgijom direktno uključeni u tajnu večeru. Evo, pogledajte samo na scenu, pogledajte. Ovo je čitav pojas. Gospod i apostoli, tajna večera, Gospod pričešćuje apostoli. To je, braćo i sestre, realnost i ovog događaja. Isti taj Gospod, on služi ovu svetu liturgiju. I mi se pričešćujemo istim tijelom, istom krvlju kojom su se pričešćivali sveti apostoli, sveti mučenici i ispovjednici. Ali postavlja se pitanje, da li je naša vjera apostolska? Da li je naša ljubav mučenička, ispovjednička? Ako nije, onda ovo naše pristupanje, primanje te tajne ljubavi, bit će nam, ne dao Bog, na sud i na osudu. Primiti takvu žrtvu, primiti takav dar, a ne odgovoriti, ne pameću, pazite, ne nečim drugim, nego ljubavlju, to je strašno, znate. Da bismo tu ljubav mogli da prepoznamo, da nas ta strijela pogodi u srce, da nas gane, mi moramo preko apostola, oni znaju kako. I oni ispaljuju te strijele, vidite, to su duhovne strijele, strijele Duha Svetog. A kad su propovijedali sveti apostoli, oni su, pazite, tim strijelama ranjavali narod do te mjere da su ih pretvarali u mučenike. Pogodi ga strijelom, srce mu prokrvari ljubavlju i on tom krvlju, pazite, ulazi u oganj stradanja, da postrada za Gospod, pa to je ništa za njega. Kako su govorili sveti mučenici, sveti Stefan, novi ispovjednik, on kaže mučiteljima da mu je žao samo to što može jednom da umre za Gospod. Pogledajte do čega ga je dovela apostolska propovijed. Žao zbog nemogućnosti da umire svakodnevno.
hiljadu puta da umre za Hrista, no može jednom. Eto, to mu je bio nedostatak. Ova hladnoća koju mi danas imamo, velika hladnoća, pritom govorimo ljudima koji se nalaze u prostoru crkve, ono što je izvan crkve, braći i sestre, kojim imenima to nazvati? A ova hladnoća koju imam, ovaj nemir koji imam, uzbuna i uzaludan trud koji se često primećuje u crkvenim zajednicama, posledica je neimanja ljubavi. I ono bjesnju koje se javilo, ona epidemija bjesnjeva koja se pojavila u, nazovimo to ipak, liturgijskim zajednicama, koji se spore kako liturgiju služiti, da li na ovaj ili onaj način, znate, koristeći tu nekakve navijačke termine, znate, navijačke reči, znate, smućujući iz sebe, sabražnjavajući narod. To je, braći i sestre, posljedica neimanja ljubavi. Liturgiju možemo razumjeti samo srcem, a srcem ćemo je razumjeti ako budemo razumjeli jezik srca, jezik crkve, jezik apostola, riječi samoga Gospoda. To je uslov da bismo mogli dalje i da bismo mogli dostojno da objavljujemo smrt Gospodnju, jer liturgijom to uvijek činimo, kako i Gospod blagoslovio, kad god ovaj hleb jedete i čašu ovu pijete, smrt moju objavljujete i vaskrsenje moje ispovijedate. Smrt radi nas i vaskrsenje radi nas. Mi se liturgijom ponosimo, braći i sestre. Mi se Gospodom ponosimo, crkva se ponosi, hrišćani se ponose. Onda kad mu izađeš nekom ponudom mizernom, on te gleda. Prolazi kroz sebe, kroz sva tvoja blaga koja mu nudiš i sve tvoje prijetnje kojima pokušavaš da ga odvojiš. Njemu je to kao paučinom da ga napadaš. Kao slamkom, odnosno sabljom od slame da kreneš na oganj koji mu srce razbori. Neka bi dao Gospode i mi molitvama svetih nebesa i nebeske crkve razumijemo jezik ljubavi, jezik evanđelja, jezik svetih apostola, jezik liturgije, da bi ranjenim srcem odgovorili ljubavlju i da bismo ovu veliku tajnu ljubavi projavljenu u tajni tijela i krvi mogli da primimo dostojno i da nam zaista bude na isceljenje i duše i tijela i na život vječni u ljubavi prema Bogu, ljubavi Ocu i Sinu i Svetome Duhu. Amin. Bože, daj. Amin.